Još od svojih ranih početaka pa do danas sport kao društvena djelatnost predstavlja vrlo važnu aktivnost u pravilnom razvoju čovjekovog organizma. Tako baš sport predstavlja najizrazitiji oblik kreativnosti samoga čovjeka i dio je života ljudi različitih kategorija, mladih i onih iskusnih, bogatih i manje bogatih. Više o sportu kao urođenoj prirodnoj aktivnosti ljudi doznajemo u novim nastavcima emisije AB Info u realizaciji AB Centra. For me, sport is the fight with myself. Sport is a part of my life. I couldn't imagine my life without sport. My morning starts with workout. Doing sports doesn't only mean healthy life, but it also means taking pleasure and enjoying your life. Sport, especially football, is my integral part of my life. Volim sport još od svog djetinjstva. Zavolio sam ga iako sam odrastao u porodici koja se nije bavila sportskim aktivnostima. Razlog zašto sam ga toliko zavolio je što sam tu vidio pravu iskrenost. Jednostavno se zamisliš u toj ulozi i postaneš dio nje. To je tako jednostavno. Danas vam želim kazati da postoje vrijednosti u sportu, ako je možda mnogi od nas to nisu do sada shvatili. I mnoge druge stvari u životu sam naučio baveći se sportom. Tako sam mogao predstavljati svoju školu na međunarodnim takmičenjima. Mogao sam predstavljati svoju državu, koju iznimno volim, na međunarodnoj sceni. Shvatio sam šta u biti znači biti dio javnosti. Znamo da postoji nekoliko načina razvoja čovjekove ličnosti. Razvoj kroz porodicu, razvoj kroz religiju, vjeru, kroz škole, vojsku i naravno sport. Mnoge kulturološke promjene u svijetu utiču postepeno na razvoj tih kategorija koje sam nabrojao i njihov utjecaj na čovjeka kao jedinku društva. Kada govorimo o kategoriji porodice, domu, mnoga djeca odrastaju bez jednog roditelja, oca. Tako mnogi današnji momci se razvijaju sa nedovoljnim osjećajem muškosti i hrabrosti, pravo rečeno. Kada govorimo o kategoriji vjere, analiza obrazovnih instituta, posjećenosti vjerskih ustanova pokazuje također negativnu stopu. Razloge navode prvenstveno razvoj tehničkih uređaja, pa se lokalno stanovništvo često odlučuje na audio ili video praćenje vjerskih manifestacija, što je globalan problem svuda u svijetu. Sve ovo vrijedi i za današnje aktivnosti i shvatanja značenja jednog čovjeka, pripadnika armije, sigurnosti države. Jesmo li doslovno
u tom raskoraku vremena izgubili osjećaj značenja i shvatanja šta je to jedan građanin i čovjek sadašnjice. Ostaje kategorija sport kao iskreno mjesto i potpuno mjesto razvoja čovjekove ličnosti. U sportu svi pripadaju jednoj grupi. Crnci, bijelci, žuti, mali, veliki, ovaj sa zapada, ovaj sa istoka, sjevera i juga. Svi su ravnopravni i doslovno dijele taj osjećaj, za razliku od drugih navedenih načina koje sam ranije kazao. To su posebne i najdragocjenije stvari u svijetu. Kroz sport naučit ćeš šta je grupni rad, šta je društvena zajednica. Stičeš osjećaj da poštuješ drugoga, taj iskonski prirodni nagon kako pomoći drugoga. Zar vas trener nauči da tim ima cilj, a to je kako osvojiti utakmicu, strategija kako osvojiti jedan turnir, kako osvojiti svjetsko prvenstvo, kako pobijediti u životu. A taj osjećaj se prenosi u porodicu. Trebao bi biti. Doslovno, svi su protiv nečeg ponosa. Diže se, ne vrijedi. Međutim, ponos je najvažnija karika uspjeha jednog čovjeka, jednog tima. Nemoj to zaboraviti. Ponos ima svoju definiciju, a za mene ponos je osobna odgovornost za uspjeh u jednom danu. To je moj ponos. Neuspjeh, kako njegova značenja imaju negativan utjecaj na buduće tvoje aktivnosti u životu, jednostavno nisu istinite. Neuspjeh je također važna karika u evoluciji budućeg čovjeka, buduće ličnosti, budućeg pobjednika u sportu, pa i u životu, kako hoćete. Sve životne vrijednosti koje stičemo u školama, porodici, drugim državama, se nalaze već u sportu i kroz instituciju sporta postepeno razvijamo te ljudske vrijednosti poštivanja. Ljudske vrijednosti vjere u sebe, u drugoga, u tim, u cilj. Razvoj osjećaja iskrenosti, pripadnosti određenoj grupi, vrijednosti te grupe, razvoj osjećaja hrabrosti,